jedan. Bože. Nugamci! Na samo stoje. Svi ste za samo stoje. Čemo? Pozdje, ne! Nugamci, ne! Nugamci, ne! Nugamci, A gdje si vidio čovjeka? A gdje si, a što ja sam je 27, kako lijepo vidjeti te šetnog, uživajte momci, hvala brate, ja, ovo su Srbi, Hrvati, Balkan, Bosanci, Makedonci.